Lijep pozdrav svima. Video lekcijom o Ruđeru Josipu Boškoviću zatvorili smo razdoblje prosvjetiteljstva u filozofiji i započeli smo najkompleksnije i najstresnije razdoblje filozofije. Središte smo prebacivali iz Grčke u Italiju, pa iz Italije u Englesku, pa iz Engleske u Francusku, da bismo iz Francuske središte prebacili u Njemačku. Riječ je o klasičnom njemačkom idealizmu. Razdoblje klasičnog njemačkog idealizma započelo je krajem 18. stoljeća, točnije 1781. godine, kada je jedan od glavnih predstavnika, Immanuel Kant, napisao svoje kapitalno djelo Kritika čistog uma. A klasični njemački idealizam je završio sredinom 19. stoljeća, to jest 1831. godine, kada je drugi značajan predstavnik, Georg Wilhelm Friedrich Hegel, umro. Prema tome imali smo ravno 50 godina ovog razdoblja. Paralelno s filozofijom cvala je i njemačka umjetnost. Bila je centar književnog romantizma. Dakle, njemačka filozofija i njemačka umjetnost bile su u cvatu, ali društveno-politički Njemačka nije dobro stajala u to doba. Što je dokaz da razvitak umjetnosti i filozofije ne ovisi o društveno-političkom razvitku neke zemlje. Dodatna dva predstavnika ovog doba su Fichte i Schelling. Dakle, sveukupno ćemo ih proći četvoricu. Nekakav presjek ovog razdoblja bila bi svijest o mogućnostima filozofije. I Branko Bošnjak u svojoj Hrestomatiji to izdvaja kao bitno za razvojnu liniju klasičnog njemačkog idealizma. Pojednostavljeno, to znači da čovjek sam za sebe mora brinuti. Sam je za sebe odgovoran i mora sam sebe pitati što čini za slobodu. Sam za sebe mora odgovarati na pitanje gdje se nalazi. Filozofija je u tim okvirima više stanje duha. I s obzirom da se cijelo razdoblje naziva idealizam, ponovno je duhovno nad stvarnim, što je nekakva razlika u odnosu na prosvjetiteljstvo. Osim toga, klasični njemački idealizam pokušao je artikulirati cijelu novovjekovnu filozofiju kroz jednu cjelinu. Da to interpretira na svoj način. I ispostavilo se s vremenom da je klasični njemački idealizam zapravo most između novovjekovne i suvremene filozofije. Klasični njemački idealizam je ujedno i izvor današnje misli, baš zato što je most između novovjekovne i suvremene filozofije. Mnogi hrestomatičari tvrde da se filozofija u tih 50 godina klasičnog njemačkog idealizma najintenzivnije razvijala. Filozofija je figurativno ušla u nekakav pubertet. Toliko za početak. Koristio sam se udžbenikom Borisa Kalina, povijest filozofije, priručnikom za pripremu ispita iz državne mature iz filozofije Dunje Marušić-Brezetić, udžbenikom Tomislava Reškovca filozofija, te filozofskom hrestomatijom Branka Bošnjaka povijest filozofije.